Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Na početku još jedna emisija Vinkovačke televizije Teške teme. Danas ćemo vam odaslati iz ove naše emisije, iz našega studija, kap dobrote. O toj kapi dobrote potrebnoj svakome od nas, koju svatko od nas može i pružiti, govorit će moji današnji gosti. Naime, u Vukovaru je počela sa radom humanitarna udruga Vukovarska kap dobrote. O ciljevima ove udruge, koja se namjerava baviti i društvenim poduzetništvom, razgovarat ćemo u našoj emisiji i zapravo čuti po čemu se razlikuje od drugih udruga čije je također izvorište humanost. Ostanite s nama. Pozdravljamo u studiju meni drage gošće, žene koje imaju veliko srce, dušu široku kao ravnica, jer ih vodi humanost, jer ih vodi ljubav prema čovjeku, jer je u njihovoj udruzi, tako ste mi rekli, prije svega u središtu pozornosti čovjek, u pravom smislu te riječi. Drago mi je pozdraviti predsjednicu humanitarne udruge Vukovarska kap dobrote, Irenu Rajšić. Dobro mi došli. Dobar dan i lijep pozdrav i hvala lijepo što ste nas pozvali u vaš studio. Hvala. Sa nama je i tajnica humanitarne udruge Vukovarska kap dobrote, gospođa Jelena Savić, i vama lijep pozdrav i dobro mi došli. I tu je dopredsjednica humanitarne udruge Vukovarska kap dobrote, Violeta Kovačević. Dobar dan. Dobro nam došli. Ja mislim da bi bilo ovako lijepo na početku odmah naše drage gledatelje upoznati sa radom humanitarne udruge kap dobrote. Moram reći kako smo, evo, mi dobili ekskluzivu jer vi ste evo prvi puta u ovoj našoj emisiji zapravo izlazite u javnost i imate medijsku prezentaciju. Dakle, koji su ciljevi vaše udruge? Ako ja imam pravo na riječ, ja prije svega zahvaljujem Vinkovačkoj televiziji što nam je ustupila u ove trenutke i ove minute i što nam je dala uopće prostor da mi možemo prezentirati sve ono što smo mi napravili i što planiramo napraviti, jer mi nismo ono čisti anonimusi. Pa smo se sada pojavili, pa mi smo tamo kao neki humanitarci, pa još jedni od humanitaraca koji će pod navodnicima isisavati društvo, mi to ne želimo. Mi smo jednostavno se odlučili djelovati, naravno sve ovo što mi planiramo raditi je proisteklo iz naših dugogodišnjih aktivnosti. Mi smo jako puno na terenu bili, mi smo jako, jako puno, što bih rekla, mi imamo jako puno kilometara prijeđenih sa osobama treće životne dobi, sa socijalno ugroženima, između ostaloga sa najpotrebitijim. Stalno se nekako krećemo u tome području gdje je čovjek najranjiviji. Jer čovjek je, zašto nam je fokus čovjek? Pojedinac u stvari. Zbog toga sve udruge u biti rade sa čovjekom. Velika, u stvari većina udruga radi sa čovjekom. Sa ljudima u potrebi. Tako je, ajde recimo sa ljudima u potrebi. Ono što smo mi, u stvari, zbog čega smo, na čega smo se mi odlučili, to je u stvari, vidite, među potrebitim ljudima postoje, to je nama teren, iskustvo terena nam je pokazalo da postoje ljudi koji su jednostavno pasivni. Oni su se pomirili sa činjenicom da se oni tu, oni se ne pomjeraju, oni baš doslovno preživljavaju iz dana u dan. I oni jednostavno imaju već razrađen neki sistem kako će doći i preživjeti, znači kako će doći do nekih potrebnih namirnica, do nekih određenih, ajde recimo i do minimalnih novčanih naknada. I oni su jednostavno stvarno pronašli sistem kako će oni preživjeti. Da li to njih zadovoljava ili ne zadovoljava? A za mene osobno, ako je čovjek pasivan, znači ti se slažeš s tim. Hoćete reći, Irena, uljuljkali su se da to onako... Točno, tako. Prevedemo. Znači, točno, to je za mene preživljavanje. Jednostavno, danas mi je tako, sutra ću preživjeti, sutra kad dođe ja ću opet preživjeti. Ali postoje ljudi, pazite, postoje ljudi koji su, oni su meni fenomenalni.
Oni su za mene heroji, stvarno su heroji koji žive u tako teškim uvjetima i oni su borci. E, oni su fokus naš. Znači, mi pokušavamo kroz našu udrugu usmjeriti se na te ljude i njima dati mogućnost, pružiti tu mogućnost. Oni imaju i talente, znači da oni bruse svoje talente. Mi smo usmjereni, cilj naš je u stvari društveno poduzetništvo. To je sada jedna nova grana, čak bih se usudila reći u cijeloj državi našoj, gdje se udruge jako, jako rijetko upuštaju tako nešto. Mi smo jednostavno odlučili obrniti cijeli redosljed, pa ćemo kroz pojedincu, kroz socijalno poduzetništvo omogućiti, znači, da ostvari to svoje radno mjesto, da radi na sebi, da ostvari svoje radno mjesto, a da sa jednim dijelom, znači, svoga prihoda, pod navodnicima, usvoji jednu obitelj. I na taj način pomaže jednoj obitelji da pregura jedan mjesec. Idemo sada malo to pojasniti. Evo ovako, razumjeli smo, jako puno je ljudi koji tiho žive, samozatajno, bore se, ali ne kucaju ni na jedna vrata. Kako smo evo malo prije konstatirali, upotrijebit ću ponovno isti izraz, uljuljkali su se i jednostavno, ja bih rekla, možda pomirili sa svojom sudbinom. Vi želite pokucati na vrata i tih ljudi, ta vrata širom otvoriti, pokazati im da postoje tu pored njih. Oni koji žele zajedno s njima podijeliti njihovu svakodnevnicu, njihovu život i možda im pomoći da pronađu onaj put do kojeg misle da ne mogu doći. To će se ostvariti kroz ovo društveno poduzetništvo, kroz razne projekte. Je li tako? Tako je, točno. E sad, kad kažemo društveno poduzetništvo, to znači, vi ćete ovo humanitarno djelovanje usmjeriti kada je riječ o prikupljanju donacije za hranu. Točno. Dobro, idemo to pojasniti. Znači, tu će se naći ljudi dobre volje koji će donirati, a vi ćete to usmjeriti dalje. Točno. Taj naš projekt će se zvati Kap dobrote. Bazirat će se upravo na onim najosnovnijim načelima i preljepim načelima karitativnog djelovanja, znači gdje vi prikupite volonterski, prikupite hranu i volonterski podijelite znači ljudima obit, u potrebi. Tako je. Kako je termin ljudi u potrebi jako, jako širok pojam. I onda kad mi kažemo ljudi u potrebi, onda se znaju, poneki se znaju našaliti ili ajde recimo narugati tome. On kaže pa i ja sam u potrebi iako je zaposlen. Znači, ali ja imam isto svoje potrebe. Onda mislim da je prvenstveno najbolje jednostavno specificirati recimo te grupacije kojima bi mi baš pomagali. To su prvenstveno te osobe treće životne dobi, ali još da jasnije kažem, znači to su umirovljenici iznad 70 godina, čija mirovina nije dovoljna da oni znači prežive u onim najosnovnijim životnim uvjetima. On jednostavno, znači njegova mirovina je nekih do 1500, on nema šanse da preživi. On jednostavno nema šanse. Dobro, malo smo zapostavili ostale dvije goste. Ne, pa tu smo razgovaramo, možete se i vi uključiti, naravno, pomoći vašoj predsjednici. Gospođo Jelena, vi ste poznata humanitarka, unatoč, nećemo otkrivati godine, ja ću reći lijepo izgledate. Iako ste u trećoj životnoj dobi, vi jako dobro znate što ljudima vaših godina je potrebno. Uz te teškoće financijske naravi potrebna je i topla riječ, razgovor. Potrebna je topla riječ, razgovor, obilazak i prilazak svojom dobrom dušom, svojim ponašanjem, svojim karakterom. Jer ja ne mogu prilaziti osobi koji je invalidna osoba da ja to nešto maltretiram, nego jednostavno moram srce otvoriti i pokazati svoju dobrotu, svoju iskrenost. To sve znamo, ali recite mi... To mi je najveći cilj. Naravno. Pokazati tu svoju iskrenost, dobrotu i pokazati zapravo ljudima da ste vi tu, zbog čega jeste osnovani. Zbog čega smo i osnovali tu udrugu i kako smo osnovali, i ja mislim i nadam se da će nam to i uspjeti. Da. Humanitarna udruga Vukovarska kap dobrote. Dobro. Da. Moramo se vratiti društvenom poduzetništvu, ali prije nego
još to malo razradimo. Violeta. Da. Violeta je invalidna osoba. Tako osoba je. Osoba sa 100%-nim tjelesnim oštećenjem. Dobro. Znači, nakon transplantacije jetre i svega. Uh-huh. I, znači, priključila sam se isto u udruzi. Volontirala sam, imam godinu dana, znači, volonterskog iskustva. Upoznata sam sa potrebama ljudi u gradu Vukovaru i željela sam, znači, da svojim volonterstvom pomognem znači, osobama s invaliditetom. E sad, idemo sada sve tri se uključite, lijepo vas molim. Pošto je ova udruga na temeljima osnovana nekim drugačijim od ostalih, a oni se zovu društveno poduzetništvo. To je nešto novo. Nema takvih udruga na našem području, je li tako? Nema? Nema, u gradu Vukovaru znam sigurno da nema. Dobro. Idemo reći sada to društveno poduzetništvo konkretno. Što to znači? Znači li to zapošljavanje osoba konkretno tebe, Violeta? Što to konkretno znači? Društveno poduzetništvo je u stvari poduzetništvo gdje se vi bazirate na, vi koristite načela poduzetnika. Dobro. Znači, ali vi dobit reinvestirate ponovo u zajednicu. Vi znači, mi nećemo zadržavati našu dobit. A kako dobit. Ćete ostvariti? Mi ćemo prodajom znači, tih unikatnih predmeta, radova svojih. Tako je, da. Unikatnih koji definitivno imamo. To je već sve u pripremi. Zatim imamo nekih 6-7 proizvoda koje gdje ćemo biti ambasadori našeg grada. Znači, to su proizvodi koji su na kome se nalazi simboli našeg grada. Mm-hmm. S tim da na svakome od tih proizvoda postoji još jedna stvar. To je ponovo se vraćam na čovjeka. Znači, da motiviraš čovjeka. Jedna motivacijska rečenica koja je naša, opet originalna. Znači, mi nismo onaj... Čekajte, idemo samo ovako. Jasno je meni da vidite motivirati čovjeka i jasno je meni to. Znači, vi ćete te proizvode izrađivati da sami. Kad sami. Kažete ovo, to će biti proizvodi, simbolizirat će vaš grad, takozvani suveniri. Tako je. Sami ćete ih proizvoditi, prodavat ćete ih. Tako je. Tako je preko našega partnera, potencijalnog partnera s kojima smo mi u dogovoru. To je jedan partner koji vidi u stvari tu vrijednost koju mi imamo i jednostavno oni su nas u biti potaknuli, hajde to napravite, a to je naš jedan partner s kojim mi već nekih 3 godine surađujemo, ali prvenstveno na to je, recimo, to je donator na donatorskoj osnovi. Tako, dobro. Tako. Znači, vi ćete sredstva, vi ćete prodavati to. Sami, točno. Dobro. Sami tako. Ta sredstva se vraćaju u udruzi. Tako. Da. Tako. I onda što s njima dalje? Znači, kad mi taj novac vratimo nazad u udrugu, prvenstveno idemo na otvaranje radnih mjesta. Na radna mjesta za osobe koje su teže ili teško, znači zapošljive. Konkretno? Točno tako. Violeta će naći svoj posao tako tu, tako je, dobro. Točno. Znači, svi oni, ali znači, svi oni koji imaju taj talent, koji imaju želju, volju i žele da ostanu u gradu, žele da čine promjene u gradu, žele da aktivno sudjeluju u svemu tome, oni će dobiti kod nas mogućnost da se zaposle. To je jedan izvor prikupljanja novca. Znači, prodaja vaših proizvoda, konkretno suvenira. Znamo da gospođa Jelena radi jako lijepe vunene stvari. Točno. Također, to će isto biti u opticaju? Isto će biti sve to u opticaju. Ja čak što više to i pripremam. I pripremam se jako na to. Kada to bude krenilo, da to ide. Da ne moram čekati, hoću li danas to završiti, hoću li preko sutra to završiti, već istoga toga dana da ja to donesem iz vode, to je to tako. Jedan vaš član se bavi slikarstvom, radi prelijepe slike, da, on će imati slike. Da. Znači, dio novca će se usmjeriti za
plaće, za plaće zaposlenih. Tako je. Dio upravo novca, to, odnosno da, prikupljenih sredstava, ide u humanitarni rad. Točno, da, točno. E sad, gdje? Iz dijela toga novca mi ćemo u stvari kupovati hranu i higijenu i ono najosnovnije potrebe i upravo ćemo praviti te pakete koliko mi budemo mogli, naravno uz pomoć drugih donatora, ali ćemo mi prvenstveno se osloniti na svoje snage, znači prema našim ljudima kojima ćemo, prema obiteljima kojima ćemo mi pomagati. Upravo obitelji, odnosno samačka domaćinstva koja ispunjavaju uvjete prema našem pravilniku. Znači, mi nećemo ići na to da mi imamo brojnost, da mi imamo, mi idemo na kvalitet, ne idemo na kvantitet. Kad ići kažete ćemo na kvalitet, tako je, to znači tako što? To znači da ako ćemo se brinuti i skrbiti o 100 obitelji, mi točno znamo tko je naših 100 obitelji, što se s njima događa. Mi nemamo tu jednostavno koji su njihovi problemi s kojima se oni susreću. Znači, nije to ja ću dati vama hranu, zbogom, doviđenja, mi se vidimo opet za mjesec dana. Što se s vama događa? Da li ste bolesni? Znači, skrbiti na neki način. Točno. Jer to je u biti taj humanitaran rad. Što se događa sa tim čovjekom? Pa nije on samo čovjek kada pređe ili dođe po tu hranu. Što se s njim dalje događa? Znači, u pravom smislu riječi briga za njega i pomoć da tako se snađe u vrlo teškoj situaciji koju se našao. I da izlazi iz te situacije. Znači, pomoć da izađe. Točno. Upravo tako. Jer vi morate stalno pokretati ljude. U biti ljudi su dobri. Ljudi žele dobro. Ljudi. Velika humanitarna koja stalno, dobro, to znamo. Znamo da je svaki čovjek dobar i ima nešto dobro u točno, sebi. I ako točno izađe ono nešto što nije lijepo, treba ga maknuti i to dobro iz njega izvući. Točno, to znamo. Tako. Ali što će to značiti konkretno? Osim pomoći za ove te ljude kojima se budete obitelji obraćali. Dobro. Vi ste rekli da ćete se usmjeriti na ljude starije koji imaju vrlo malene mirovine ili čak i nemaju primanja. Tako je. No, tu će biti i oni i drugi kojima je potrebna pomoć, bit će i bolesni, jel tako? Tako je. Sad me zanima, hoće li to biti primjerice neka baka tamo, imena toga i toga je sama, nemoćna je, nema ko o njoj briniti, a nedostatna mirovina da bi se ona, ne znam, dala da neko kod nje dolazi ili tako dalje. Kako ćete to riješiti? Točno tako. Naravno da smo razmišljali o tome jer smo rekli da ćemo raditi te projekte i usmjeravati i u stvari pokrivati ono što je najbitnije i najvažnije da bi čovjek bio čovjek u konačnici. Kada postoji taj dio, mi tu planiramo barem jednu osobu u početku, znači zaposliti ponovo kroz naše društveno poduzetništvo. Nešto ponovo slično kao gerento domaćica. Upravo tako, jer to smo mi imali u planu. Dobro. Imali smo već i osobu, mi imamo osobu koju planiramo zaposliti kada dođe vrijeme za to. A ja se iskreno nadam da će to se sve jako brzo realizirati, sudeći po ovome kako je već, mi već imamo pregovore, naznake i sve ostalo, to će jako, jako brzo krenuti. Naravno da će ta osoba posjećivati osobe treće životne dobi, posjećivati, pomagati upravo ono što bi, recimo, gerontologija, što je gerontologija radila. Znači, ako je treba odvesti, odvezi je, sačeka je tamo. Nemoj baku, ne smiješ baku ostaviti samu. Baka ne smije ostati sama. Baka to nije zaslužila. A ako bude bilo više njih, jedna osoba ne može sve njih čekati. A tada ćemo čekati opet, ali ako vidite, ako vi imate primjer, jako lijepe primjere i poslužite dalje kao primjer dobre prakse, svako želi biti dio nečega što je dobro i što je uspješno. Svako želi. Vi više nemate potrebu da zovete donatore. Donator će zvati vas. Bez obzira što ćete vi razvijati to društveno poduzetništvo, evo kao što smo čuli, što ćete prodavati neke svoje proizvode i suvenire, vi naravno ne odričete se i dobrih ljudi, donatora, koji će taj neki financijski dio vama pojačati, da tako kažem, da bi vi točno opet mogli djelovati humanitarno. Tako je, točno. Mi smo i dalje, mi smo ostali u jako dobrim odnosima sa našim donatorima.
Iskreno da vam kažem, najiskrenije, evo, oni jednostavno stalno potiču, hajde pokrenite se, hajde pokrenite se, nama se da počnemo. Znači da bude to jedan spoj, tako, donacije točno, i vas koji ćete isto tako nešto sudjelovati sa svojim radom. Točno, upravo sudjelovati sa tom radom. Jer mi smo sada imali jednu akciju sa predivnom humanitarnom udrugom koja se zove Naš san, njihov osmijeh. Znači, oni su stigli sa hranom. Mi smo direktno spojili, znači spajaš direktno donatora sa obitelju potrebi. Tako da on odmah, ili smo imali sada sa našim studentima veleučilišta. Dobro, sad ćemo i to razjasniti. Irena, moramo to razjasniti. Kada govorimo o društvenom poduzetništvu i donatorima, pitala sam vas, hoće li i oni financijski vas pomoći? Da, naravno. Da, naravno. A ovaj dio, znači daće određenu svotu novca, vi točno to idete u udrugu i onda se raspoređuje. Točno. Ako je to za plaću, gerento domaćica i točno, pomoć drugima. E sad, da, razlikujete se i po tome što vi idete na izravnu donaciju. Znači, točno, ja sam odlučila donirati, vi mene spajate s osobom koja je to točno potrebno. Točno. Ono što nam se pokazalo kao izvrsno rješenje, kada imamo donatore koji su tu blizu, znači mi kažemo hajdete, idemo ciljano. Znači imamo dvije, zavisi koliko je donacija. Odite i pogledajte i vi osobno donirajte. To je izvrstan način komunikacije jer u stvari donator točno zna tko je ta osoba koju je on donirao. Mm-hmm. Gospođo Jelena mi je zapostavljena Violeta, Irena nam stalno kao predsjednica. Mi smo već na to navikli. Navikli se, jel da? Dobro, Jelena, evo, kaže da je daleko drugačiji osjećaj kada netko tko je donator dođe i izravan bude u davanju donacije. Upravo to. Mm-hmm. To je jako, jako nešto divnog, divnog osjećaja imate tada kada dođete toj osobi koji vidite da je nemoćan, nesposoban i tačno mu je potrebna vaša pomoć. Jedan od projekata gdje ćete se vi jako, jako zalagati jeste i ta, vi ste odlučili čak i jedan dio hrane proizvoditi, konkretno povrće. Jesam, to je povrće, voće u svim pogledima. To su, znači, od rajčice do jabuke sve i sve što sami proizvodim, sve to podijeliti tima osobama kome je to potrebno. Imate vrt doma pa možete? Imam dobar vrt i mogu. I mogu i bit će mi vrlo drago kada me budu ti ljudi, te osobe prihvatili sve ono što im ja nudim. E sad, da bi se nešto proizvelo, mora se i uložiti. Prije svega, evo, ako će to biti rajčica, mora se ona i posaditi, mora se kupiti to. E, to će sad ići iz fonda udruge. Tako je. Jednostavno... Znači, prodate proizvod. Proizvodi odmah uložiti u drugo što. Za primjer, prodajem rajčicu, prodajem krompir, bilo što, odmah uložim u te sjemenke sljedeće godine. Ali to što ne budete prodavali, a nekom budete dali, to je nešto drugo. To je poklon. Dobro. Znači, jedan dio će se prodavati proizvedenog. Jedan dio će se prodavati. Da bi se mogao i dati. Da se upravo to. Da se moglo. I da bude i da ostane. Violeta. Ja sam čula kako je Violeta će, zapravo planirate da bi sve to bilo jasnije. Puno naravno da ovako u emisiji kad mi to skačemo, pričamo, ne može se to baš sve odmah posložiti. Ali planirate izdavati letke, biltene, kako će to ići mjesečno? Na koji način Violeta bi trebala biti glavna za to? Pa znači pravit ćemo letke i uglavnom s tim lecima ćemo motivirati ljude. Znači da li će se to raditi o prikupljanju namirnica, da li će se to raditi nekakve akcije. Ali uglavnom leci su se pokazali vrlo dobro u nekadašnjim akcijama, tako da vjerujem da će to... Kada govorimo o lecima i kad govorimo o biltenu, on će sadržavati uz informacije o tome što treba sačiniti i one gdje se pokazuje kako ste nešto realizirali. Da. Kako ja fotografiram, znači nalazit će se fotografije, tekstovi, opisi i tako. Violeta, bez društvene mreže ne ide, pa ste vi i na društvenoj mreži. Da, ja sam napravila Facebook stranicu Vukovarska kav dobrote i znači sve akcije koje radimo fotografiram, Irena piše tekstove i onda to zajedno spojimo i
objavljujemo. Moram priznati kako sam i ja tako doznala za vašu udrugu. Evo ga, kažu što se sad po novom ne objavi na Fejsu. Kao da se nije dogodilo. To je tako. Ja sam to vidjela. Pojavilo se lajka i sviđaš mi i tako. I doznala zapravo za udrugu. Što hoću reći? Na taj način će se moći sa vama također komunicirati. Da. Putem Facebooka. Dobro. Za sad još nemamo web stranicu, uh-huh, ali bit će i ona. Uh-huh. Znači ima i kontakt telefon, mail, uh-huh, i uglavnom... Vi ste zaista krenuli, imate statut ste izradili, sad je u izradi pravilnik prema kojemu će se točno odrediti bodovi tko može biti točno taj kome ćete vi zakucat na vrate i skrbiti. Točno. Upravo tako. Ja ne znam da li bi pravilnik u stvari proizilazi upravo iz tog našeg iskustva. Mm-hmm. Jer donijeti jedan zakon je jedno, njegova provedba na terenu je nešto sasvim drugo. Da. Tu su u stvari te oprečnosti. I, terena i papira. Tako je. I on baš u stvari treba da bude rezultat našega iskustva. Mm-hmm. Baš našega iskustva. Ono što sam sama sebi, u stvari, ono što sam shvatila kroz taj terenski rad, unatoč tome, svi mi imamo široko srce, svi smo mi humanitarci. Dobro. Neko je ovakav, neko je onakav, ali u biti svi smo mi humanitarci. Ono što sam shvatila i čak razmjenjujući iskustva sa drugim humanitarnim udrugama koje nisu iz grada Vukovara, mi smo ovako došli zaista do jedne stvari. Da li je to motivirajuće, da li to nije, ali uglavnom stvarno je tanka crta između pomaganja i iskorištavanja. I onda upravo da bi mi točno sa onim, jer naša pomoć će proisteći iz našeg rada, iz našeg društvenog poduzetništva. Tako. Znači, mi ćemo se tu totalno dati. Totalno, skroz. Mi jednostavno ćemo u potpunosti živjeti za naš grad, za našu zajednicu, za naše ljude, da bi mi postali primjer da je stvarno moguće u našem gradu egzistirati. Pa nije sve u tome spakiraj kofere i idi. Daj, vi ćete raditi, ali tako, ono zbog čega je bit svega Irena točno, i udruga točno. Pokuša da humanitarno djelovanje pretočite u poduzetništvo. Tako je. Mi iz poduzetništva u stvari potičemo taj naš humanitarni rad, jer mi želimo da budemo primjer, znači da možemo to, ali mi točno hoćemo da mi sad određujemo kome ćemo mi pomagati. Znači, što bi se ono pod navodnicima reklo, najsiromašnijih od siromašnijima. Dobro. To je u biti naš cilj. Vidjet ćemo kako će to zaživjeti. Vi ste krenuli, vi ste napravili statuju, evo sad je u izradi pravilnik. Bili ste u gradu gdje očekujete također da vam i oni na jedan način pomognu. Znači, bez donatora pomoći grada neće ići, ali vi idete i na to da i vi kao udruga zarađujete, pa da imate ta neka sredstva s kojima možete dalje ići prema ljudima kojima je potrebno pomoć i da na takav način riješite, evo, rekla je Violeta da je ona 100% invalid i ona će tako ostvariti posao. I tako dalje i tako dalje. Izravno davanje, to vam je također cilj, znači donator i to. E, a ono što sam pročitala također da vam je cilj i što je mene ovako također ponukalo da i to pojasnimo. Rekli ste kako ćete se baviti uz stare i nemoćne i bolesnim osobama. Također da ćete inicirati pokretanje hospicija. Mi smo ovdje u našem studiju govorili o palijativnoj skrbi i jedini hospicij koji postoji na razini Hrvatske je onaj u Rijeci. Što sad to znači? Vi u Vukovaru imate jedan prekrasan tim pri Domu zdravlja koji se bavi palijativom i oni su primjer dobre prakse za sve. Što znači vrlo usko suradnju s njima. Znam da su i oni govorili da imaju volontere koji uskaču. Možete nam to malo pojasniti? Ovako, ja već dosta dugo sam ja radila i u programu pomoći osobama treće životne dobi. Mm-hmm. I ono što sam ja primijetila, što je bilo meni jako, jako poražavajuće, što se dogodi sa starijim osobama, znači žiteljima, građanima našega grada, kad oni nemaju nikoga, a teško su bolesni. Uh-huh. Da ne kažem, recimo, imaju karcinome i sve ostalo. Oni su prepušteni. Znate kome? Nikome. Samo sebi. Sami sebi.
I taj, u stvari, taj motiv je da znači oni jednostavno da postoji taj hospicij gdje će takve osobe biti smještene. To meni već dugi niz godina proganja ta ideja, jer sam bila stvarno prisutna, ono, malte ne držiš čovjeka na kraju, dok ne kako napusti. To mislite realizirati? To je jedan veliki projekt. Veliki projekt, da, tako investicija. Tako je. To je samostalan... Ne polazi za rukoma institucijama za sad. Kažu da smo mi tako uporni i naporni i valjda dosadni, pozitivno, da sve ono što zacrtamo jednostavno moraš biti uporan. Vi ćete raditi jedan... Kad govorimo o ovoj suradnji, uskoj vezanosti sa Domom zdravlja, zapravo sa ekipom palijativne skrbi u Vukovaru, znači da ćete im biti od svake vida pomoći. Točno. Znači, prikupljaš to svoje iskustvo dok se ne stvore temelji da bi otvorio hospicij. Mi sve što budemo radili, mi ćemo raditi znači, u suradnji sa uredom za bilo koji projekt da radimo. Znači, bilo što gradi velika potpora. Moram samo malo, oprostite Irena, reći da ovo o čemu mi sad razgovaramo, točno, da su to projekti koji su zacrtani u radu humanitarne udruge Vukovarska KAB Dobrota. Točno. Znači, mi smo se odlučili za te projekte. Onda ćete ih polagano realizirati. Tako je. Jer ono sve što je dobro i kvalitetno treba ipak i vremena. Ne možemo, ne želimo ništa preko noći. Znači, to je stvarno jako jedna odlična suradnja sa gradom Vukovarom, posebno sa Uredom društvenih djelatnosti. Ja sam neki dan razgovarala sa gospodinom Žigićem, čini mi se juče. Mi imamo jako kvalitetnu saradnju. Da. I moramo reći da je grad Vukovar ima iznimno točno, dobro razrađen socijalni točno, program. Točno. Oni su bili meni gosti. Točno. Zaista. Točno. Znači, ljudima se stvarno pomaže. Ali isto tako, treba sa druge strane, ako ti grad pomaže, hajde uloži i ti truda, pa vrati to. Hajde vrati na bilo koji način. Upravo to je ta kap dobrote. Na bilo koji način, ako ništa drugo, pa daj majku mu onoj osobi koja, ako poznaš neku osobu koja radi, pa pričuvaj njeno dijete, pa ćeš dati svoju kap dobrote. Nemoj samo ponoćem doći u neka područja na početku pa neće o tome. Uglavnom, to je izvrsna suradnja sa gradom Vukovarom, sa Centrom za socijalnu skrb. Vi ne možete nešto raditi, a da ne surađujete sa Centrom za socijalnu skrb. To je besmisleno. Vi morate razmjenjivati informacije sa Centrom za socijalnu skrb i s njima imamo isto izvrsnu suradnju. Vi morate sa institucijama koje vode naš grad, vi morate surađivati. Do sada sve što smo imali, sve što smo surađivali, mi imamo izvrsnu suradnju. Ljudi moji, ti ljudi stvarno žele pomoć. Ako ti točno znaš, ako ti imaš točnu viziju i ako ti točno imaš misiju, svaku u toj instituciji želi pomoć. To je lijepo čuti. Da, rekli smo da grad ima razrađen socijalni program, rekli smo da zaista grad pomaže, surađuje sa svim udrugama koje se temelje kao i vi na humanosti. Tu je i Centar za socijalnu skrb. Ali evo, mi cijelo vrijeme govorimo u emisiji da se vi, odnosno vi ćete se razlikovati, jer ajmo reći da ste ipak, iako ste vi već napravili nekoliko akcija, ali ipak ste tek u začetku je taj vaš rad po toj društvenom poduzetništvu o kojem mi zapravo razgovaramo. I evo, govorimo o vama kao nečemu novome, rekli ste za grad Vukovar, ja nemam zaista podataka da li ima još negdje, ali nije bitno. Bit svega jeste pomoć, ali evo, vi ćete kroz tu vid pomoći nastojati da razvijete i poduzetništvo, da otvorite radna mjesta konkretno da. Violeta je tu kao invalidna osoba, također i možda zaposliti neke druge, a da bi to mogli morate imati projekte koji će se zasnivati na prikupljanju novca, odnosno prodaju, odnosno financijama. Gledajte, recimo, nema samo problem siromaštva, nema samo grad Vukovar. Mene srce boli kada ide u javnost prezentacija da naš grad Vukovar u stvari je... Imate sliku u stvari grada da smo mi neradnici, da smo mi svi socijalni slučaj, da smo mi ljeni i da jednostavno nama stalno nešto treba. To nije točno.
Pa naravno da nije točno, mislim da je to totalno... To nije slika moga grada. Ja se užasno ljutim kada dobijemo tu povratnu informaciju izvana, jer mi surađujemo i sa drugim organizacijama koje nisu samo u gradu Vukovar. Jer se sjetim svih onih poštenih ljudi koji rade i teško zarađuju svoj kruh i to nije točno. Pa naravno da nije točno, ne znam samo kome bi tako palo na razmišljanje, na pamet. Da, ima. Uglavnom, a čujte, takvih razmišljanja pojedinačnih možemo. Idemo se vratiti u udruzi. Tako je. Ono što imamo spoznaj, znači da siromaštvo je u stvari jedan veliki problem koji se, znači, ne samo naša država bori, nego i Evropa. Idemo reći siromaštvo i nemoć. Baš siromaštvo. Oni baš se bore protiv siromaštva. Oni su već razradili cijelu strategiju. I tu upravo njihova, recimo, cijela strategija se isto bazira na društvenom poduzetništvu. U Evropi. Tako je. Sad, još evo, već smo došli do samoga kraja. Draga Violeta i draga Jelena, pozvala sam vas nekoliko puta u emisiji da se uključite, ali očito ste vi dozvolili vašoj predsjednici da najviše govori, ali dobro. Hoće li se povlačiti novci iz EU projekata? Hoće. Hoće? Hoće. Hoće, mislim da hoće i gledat ćemo da se to sve utroši u... Opet u rad udruge. Opet znači, kad govorimo o ovim projektima u kojima da, ste vi... O tim projektima što ćemo i napraviti, što smo i počeli napraviti. Znači, projekt pomoć u hrani, da, projekt pomoć starim i nemoćnim, projekt pomoć invalidnim osobama, projekt pomoći osobama teško oboljevnim, je li tako? Projekt proizvodnje hrane. To je jedan projekt, sem zaboravila je teta Jelena, ona će nama voditi cijelu tu, već smo sve razradili, cijeli taj projekt, da ćemo mi dobiti, mi smo već u pregovorima za jedan komad zemlje. Mi ćemo ga dobiti, vjerojatno ćemo ga preuzeti. Kako mi nismo u tom trenutku kad smo pregovarali, nismo imali status pravne osobe, sada ga imamo pa možemo potpisivati ugovor, tako da ćemo najvjerojatnije na jesen potpisati taj ugovor, tako da ćemo mi... Moramo nešto ostaviti za sljedeći puta. Dobro. Onda ćete krenuti sve što sadom. Budemo radili, bit će na Facebook stranici. Na Facebooku, evo, Violeta kaže, tu će biti bilten gdje će se sve to moći pročitati. Tako. I naravno, iće letci. Violeta, kažete, imate jako dobro iskustvo s tim letcima kada oni završe u sandučićima sa informacijom gdje, kako i na koji način pomoć. Pa dijelimo i na štandovima, tako ljudi kad prolaze i... Isto. Ide, jel da? Vi ste, kao što sam rekla, počeli raditi, Violeta, konkretno imali ste sad tu akciju sa ovom jednom udrugom. Inače, dugo godina se bavite sve tri humanitarnim radom i kao što ste rekli, jako dobro to znate kako to sve funkcionira. Prije samog uključenja mi je Irena rekla ne može biti svatko član vaše udruge, strogo određeno. Tko? Znači, osobe moraju imati visoke moralne vrijednosti i jednostavno raditi sa srcem, znači ne očekivati neke koristi. Dobro. I isto tako bi trebali, očekujemo i vjerujemo da u gradu Vukovaru ima još puno kreativnih ljudi, znači koji se nisu uspjeli probiti sa svojim radovima, jer obilazeći, znači obitelji, više puta smo se iznenadili koliko ima znači kreativnih ljudi, a koriste znači centar za socijalnu skrb, ne rade. Pa ćete vi njih zamoliti da dođu k vama u udrugu, da tu svoju kreativnost još više razviju, prodaju, evo ga, to je to društveno poduzetništvo. To je to. Vi u društvenom poduzetništvu ne izmišljate vi nikakvu toplu vodu. Vi samo radite s onim što primijetite, prepoznate talent, otvorite mu vrata, valjda imate više hrabrosti, kaže prepoznao sam ti talent, evo ti mogućnost, radi, ostvaruj. I to je to. A vi kao udruga ćete mu možda pomoći gdje da na nekom, pod navodnike kad kažem, tržištu to eventualno proda i evo ga, to je ta kap bitna, kap dobroće da bi netko vratili osmijeh na lice, da bi rekao pa ja sam korist. Usrećili i vratili osmijeh na lice. Točno, upravo to. Jer idete obrnutim redoslijedom. Ne idete više na kvantitet, vi idete na kvalitet. Društvo se temelji na pojedincu. Pojedinac čini obitelj, obitelj čini zajednicu. Mi idemo k pojedincu. Kako kaže Irena, teta Jelena, ja ću reći gospođo Savić.
jako puno razgovarate s osobama treće životne dobi. Evo samo kratko, mi smo na početku kad sam vas evo zamolila da nam se obratite, konstatirali da zapravo nekako ljudi u trećoj toj životnoj dobi njima ne treba mnogo. Oni to znaju, oni od te kunice znaju napraviti 10, što mi ostali koji smo evo radno sposobni ne. Njima treba samo onako razgovor, da i neko pita kako si. A vidite, njima je najpotrebnije razgovor, da. Najpotrebnije društvo. Uh-huh. A to da ćete vi njima... njih razumijete, da njih vi savatite i da popričate sa njima, jer oni su željni društva. Uh-huh. Dobit će od udruge. Oni nisu željni isključenja nikakvog, nego uključenja. Da. Evo, shvatila sam da će to udruga dobiti. Došli smo do kraja. Na samom kraju ja sam ostavila jedan prilog. Ako smo već razgovarali u humanitarnoj udrugi Vukovarska kap dobrota i ovim prilogom sam odlučila proslijediti tu kap dobrote, zapravo te zatražiti od svih ljudi dobre volje. Vama hvala na gostovanju. A evo idem reći o čemu se naime radi i zbog čega evo s ovom emisijom također želimo svima vama probuditi tu kap dobrote koju od vas očekujemo da je date. Borba peteročlane vođinačke obitelji Iličić da ne ostanu bez obiteljske kuće traje i dalje. Podsjetimo, otac obitelji, 40-godišnji Branimir, teško je obolio prije 3 godine supruga Antonija koja skrbi o njemu, međuvremenu je ostala bez posla, a sve je to utjecalo i na zdravlje. Već velika obiteljska borba rezultirala je novom. Zbog okolnosti u kojima su se našli, obitelj nije mogla isplaćivati rate kredita za kuću, banka nije imala sluha, te je slučaj rezultirao najavom ovrhe ukoliko ne podmire dug. U cijelu priču uključila se i Udruga Hrvatskih brojnih obitelji 8+, pokrenivši humanitarnu akciju za siguran dom. Novci se polako prikupljaju, no rok koji je banka zadala već je na vratima. S ovim prilogom i ovom pričom završavamo teške teme Vinkovačke televizije. Izvana na izgled uobičajena obiteljska kuća kao i svaka druga u Vođincima. Iznutra teška i sumorna atmosfera. Nakon što je 40-godišnjem Branimiru prije 3 godine dijagnosticiran rak mozga, operiran je te je prošao čak 56 kemoterapija i 30 zračenja. Uspio se oporaviti, no tek nakratko ove godine bolest se vratila u još gorem obliku takozvanog tumora mozga divljeg tipa. Trenutno nepokretan u krevetu, već 2,5 mjeseca je riječ izgovorio i svaki dan je sve lošije i lošije. Iz dana u dana neki novi problem, neki novi simptom, ni doktori više u stvari ne znaju šta da rade. Ne mogu mu pomoći. Sve to utjecalo i na njihovo 3 djece koji su sigurnost od neželjene pozornosti kamera potražili iza vrata svoje sobe. Ena je će sad 15 godina, Luka je 13, Stadija je 10 godina, a oni su kako koji dan. Je nema problema sa štitnjačom zbog stresa kako se on razbolio. Luka je ljut i agresivan, trenutno ide kod psihologa. A tad je ako on glumi da je sve u redu, on je prestao jest. Već dovoljno velika tragedija bila je uvertira u još jednu. Nakon Branimirova oboljenja koji je doga je zdravlje služio, radio u Hrvatskim željeznicama, obitelj više nije mogla plaćati rate za kredit koji su podigli za kuću. Mogli smo birati kredit ili režije ili ne znam... kredit ili računi. Banka nije imala sluha, te je slučaj rezultirao najavom ovrhe ukoliko ne podmire dug. Poslali su nam otkaz ugovora i rok 15 dana da podmirimo cjelokupni iznos kredita. Što je nemoguće, mi damo te novce, ne bi digli kredit. Nisu nam ni dali šansu da ga pokušamo isplatiti, dok su akcije krenule, oni su ugovor otkazali. A akcije su krenule zahvaljujući mještanima i Udruzi Hrvatskih brojnih obitelji 8+, koja je pokrenula humanitarnu akciju za siguran dom. S početka smo mi malo isto bili skeptični da li ćemo sve to uspjeti, jer je stvarno veliki iznos u pitanju. Banka svoja potraživanja traži, oni ne mogu to isplatiti. I onda smo se obratili i medijima da tu informaciju proslijedimo dalje na jednostavno, znači, prva informacija koju je dala upravo Vinkovačka televizija. I tako je jednostavno akcija pokrenula.
Nakon duhovnih i tamburaških humanitarnih koncerata održanih u svibnju, kad su skupili 130 tisuća kuna, akcija se u okviru obilježavanja Dana općine Vođinci nastavlja i ovog mjeseca. Nova obitelj Siguran dom ima još samo 7 dana, koliko je prema obavijesti iz banke ostalo do provedbe ovrhe. A mi smo kao udruga, znači, pokretači akcije napisali dopis banci, moleći ih pritom, onako čisto ljudski, razumno, da zaostave sve daljnje potraživanja do 31.7., znači dok se akcija ne završi, sa zamolbom, ako moguće, da se i oni uključuju tu akciju kao banka, da pokaže svoje humano lice, da nisu samo oni koji samo gledaju kako će zaraditi na bilo koji način. Međutim, odgovora još nismo dobili. Stoga i ovim putem banku mole za strpljenje do 31. srpnja. Pozivam i ovim putem da jednostavno se uključu u tu akciju, da pokaže svoje ljudsko lice, da i bankori imaju dušu i srce i njima se može dogoditi ovako nešto. Sredstva će, uvjereni su, do 31. srpnja skupiti sigurno, posebice ukoliko se, dragi gledatelji, uključite i vi. Makar s pokojom kunom, jer znate kako kažu, zrno po zrno pogača, kamen po kamen palača. Palača ovim ljudima ne treba jer ju već imaju. To je njihov dom koji će uz malo razumijevanja iz banke i uz vašu pomoć i zadržati.